Lijep pozdrav svima. Dobio sam pitanje kako da uključim titlove na različite jezike za video SF licenca. Dakle, nalazim se sada na videu SF licenca Tvoj najbolji izbor, Your best choice. Idem na postavke, kliknut ću na titlove i ovdje ćete vidjeti jezike: albanski, češki, danski, francuski, grčki, hinski, mađarski, makedonski, hrvatski, nizozemski, norveški, njemački, poljski, portugalski, rumunjski, ruski, slovenski, srpski, španjolski, švedski, talijanski, turski, ukrajinski. Tako da možete si odabrati neki od tih prijevoda. Evo, za primjer uzet ću hinski i idem, evo, video ide i vidite, odmah vam je, uključili su se titlovi. Nadam se da vam je ovo bilo od pomoći. Srdačan pozdrav svima.